Dobro jutro, društvo. Evo nas više Kotora. Krenuli smo na Pestingrad, to je stijena više samog grada gore. Fantastična stijena Pestingrad, više Kotora. 1000 metara iznad mora. Evo, mi smo krenuli sa 1 metra, odnosno iz grada. Evo, početku staza ide ovim serpentinama prema gore. Pored tvrđave. Evo, još jedan lijep dan i dobra prilika da se lijepo provedemo u prirodi. Planarsko društvo Buče i Zub, nas 15. Evo pet, lijepa staza. Evo se vrtinama smo se popeli negdje na visinu, nešto niže od vrha kule, odnosno tvrđave. Ovdje kod ove privatne kuće, put odvaja ovamo za Pestingrad. A tamo nastavljaju serpentine prema prevoju Krstac i Lovćinu. E, mi ćemo sada prema Pestingradu odavde, pa ćemo se vjerovatno vratiti na Krstac. E, to je ta staza. Evo, nas došli smo u kanjon rijeke Škubre. Evo, to je to, zaista lijepo izgleda. Gore imamo i mali vodopad. Baš je. Tu pa zemstvo. Evo, mi smo ovdje prolazimo i nastavljamo u ovom pravcu. Ovdje smo i došli na prvi veći sipar. Evo, je prilično nezgodno, ali evo, grabimo polako ka Pestingradu koji je iznad nas, pravo. Evo nas ovdje, izašli smo na drugi sipar. Ovo je mnogo bolje od onoga. Stabilnije su stijene, lakše se napreduje. Evo, sa lijeve strane stijene Pestingrada, vrh je više nas. Aha, prilično naporno, ali idemo dalje. Evo ovdje ovaj detalj, pružno je uže, tako da imamo pomoć. Polako, uz uže. Evo, nakon strmog dijela sa užadima dolazimo na ovaj lokalitet. To je prirodni fenomen, kamena vrata, poznati kao vilna vrata. Evo, fantastičan prizor, prelijepo, divno sve. Evo, vrata, još nekih 40 minuta i na vrhu smo. Evo, nakon vilnih vrata idete lijevo i ulazimo u ovaj treći i posljednji sipar prema vrhu. Eto ga, tamo do onoga prevaja. Evo ovdje i sami vrh Pestingrada. Eto, još malo. I evo, sa ovog prevaja malo zatim i evo nas na vrhu. To je vrh Pestingrad, 1007 metara, jel? Prijatno. Evo ga, ovdje je fantastična panorama. Boka Kotorska. Evo tamo lijevo Kotor. Ovo, perast. Evo tamo ulaz u Boku, prema Hercegovinom. Luštica, Vrmac. Evo, tamo i Orijen. Aha, lijepo, lijepo. Uff, odavde vertikalno prema dole.
spomenim vodiču. Evo ga li ovo i lovčen. Eto, još jedan lijep uspon. Pozdrava Prestingrada, Planetsku dušu, Uči Ljub. Da smo zdravo.